Hvala i dragom Bogu za ove naše trenutke. Moja isprika, ja sam prije dva dana imao veliku, veliku temperaturu pa se osjetilo na grlu, ali uopće nije ni važno kako ćete vi to čuti, pa nije ni važno što ćete čuti. Važno je koliko ćete se otvoriti. To je ono efata, otvori se. Da se mi uistinu otvorimo onome što onaj koji nam jednom riječju može više reći negoli svi pisci ovoga svijeta, svi komentatori, svi mediji, svi proglasi, sve poruke. Znate da je dovoljno nama samo nešto malo. Jedna riječ. Gospodine, samo reci jednu riječ i ozdravit će duša moja. I ta jedna riječ kad se dogodi kao iskustvo našeg susreta s Bogom je zapravo dovoljno. To je naš duhovni kapital. To je vječnost. Zato uvijek otvarajte srce za te Božije riječi, Božije poticaje. Mi smo zbilja danas malo pogubljeni u šumu ovih poruka. Dogodila se takozvana kakofonija. Svatko nešto poručuje. Svatko nas želi za sebe. A čovjek otklanja uho od onoga što je zahtjevno, a Bog je zahtjevan, i priklanja se onome što je obećanje, što je lagodno. Vidjeli ste da ovdje smo danas u molitvi molili u misi, u liturgijskim molitvama, da se ne prepustimo laganom veselju i užitku, nego da uistinu osluškujemo Boga koji poziva da idemo za njim, da uzimamo križ. Mi smo stalno zapravo u procesu obraćanja i kad god govorimo o tome, i ono kad nedavno sam na seminar duhovni u svojoj župi u Kočarinu stavio naslov: ako se ne obratite, svi ćete propasti. I onako kad čovjek to čuje, kao da mu nerado to ulazi u uho i srce. Kako to ako se ne obratimo, svi ćemo propasti? Pa baš onako kako Isus govori. Ako se budemo tješili grešnim svijetom od nas, ako se budemo tješili i čudili kako se drugima događa zlo, a mi mislimo da smo mi bolji kao oni što su mislili kad se ona kula u Siloamu srušila, kaže Isus, nisu oni bili grešniji od vas. Ili oni Galilejci kojih je Pilat pomiješao krv njihovu i krv njihovih žrtava, nisu bili grešni od vas, nego ako se ne obratite, i vi ćete tako jednako propasti. To su znakovi našeg vremena. Kad mi vidimo ovdje u našem svijetu tako očito da se ruše kule siloamske, da se miješa krv s krvlju i žrtava i ubojica, da su pravednici na robijama i u zatvorima, a zločinci na pijedestalima časti. Sve se pobrkalo. Zašto se pobrkalo? Zašto se izmiješalo? Mi danas zapravo ne razumijemo jedni druge. Mi danas i naše čovečanstvo više nije sposobno uopće čuti Boga. Nama su se pobrkali jezici. Kao što se dogodilo narodu za vrijeme kad su gradili civilizaciju tipa babilonskih kula, plod toga je da su im se pobrkali jezici. Nisu se više razumjeli. To je užas. Zar vi ne vidite da mi danas jedni druge ne čujemo? Svi kao traže pravdu. Svi traže istinu. Svi su borci za nešto. A mi uopće jedni druge ne čujemo. Jer su nam se pobrkali jezici. Zašto? Jer ne čujemo Boga. Čovjek kad ne može čuti Boga, nesposoban je razaznati ni glasove svojih bližih.
Obrkali se jezici. Ne razumijemo se. Zato činimo stvari kojima se i mi sami čudimo. Sami se čudimo, a prstom da maknemo ništa ne činimo. Ovaj današnji svijet u kojem mi živimo želi ustoličiti čovjeka za Boga. Zato tolika priča o ljudskim dostignućima. A kojim dostignućima? Je li propast dostignuće? Je li moralni razvrat dostignuće civilizacije mog i tvog 21. stoljeća? Je li dostignuće ljudskog uma da ubija vlastite plodove svog života? Je li to doseg civilizacije, znanosti? Ili je to samo doticaj s mrakom? Ono što je nekada bilo, da je čovjek čovjeku vuk, danas čovjek čovjeku postaje Bog. Homo homini, Deus est. Čovjeka se nameće kao Boga, a ljude se stavlja u kolone klanjatelja. Ako mislite da nije tako, probajte činiti drugačije, pa ćemo vidjeti koliki će vaš zemaljski uspjeh i doseg biti. Ne može se u ovom svijetu u kojem se počelo surađivati sa zlim uspijevati bez njegovih metoda i alata, a to je ono što je Sotona ponudio Isusu. Pokloni mi se, pa ću ti dati. Pokloni mi se. Mi imamo danas ne kulturu napretka, nego kulturu klanjanja čovjeku. Ne postoje, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, oni koji su uspjeli, a da se nisu naklonili. I zapravo u tom trenutku se događa taj veliki rascjep između čovjeka i Boga. Jer Isus je rekao, samo Bogu svom se klanjaj, njemu jedinome služi. Ni više, ni manje. Samo Bogu. Nije rekao i Bogu. Nije rekao i Bogu, nego samo, čujete li vi, samo Bogu. I nema nakon toga rasprave. Ali ne, mi smo danas doveli sve u mogućnost rasprava, mišljenja. Šta to znači mišljenje ako nemaš istinu? Šta ti znači mogućnost imati pravo na mišljenje ako su ti uskratili pravo na istinu? Šta ti vrijedi kad ti daju možda i prostor, a ne daju ti argumente? Braćo moja i sestre, zato je naše vrijeme pozvano da ga mi oblikujemo, a ne da dopustimo mrziteljima koji zapravo one koji ljube prozivaju da mrze. I ako sam išta u ovom našem vremenu alergičan, i to ponovim gdje god mogu i ponavljat ću, a to je moj prezir prema jednoj riječi, terminu, a to je termin tolerancija. Otvoreno vam govorim, Isus nikada nije govorio o toleranciji, nego o ljubavi koja je savršenija od tolerancije stotine tisuća puta. On je rekao, ljubite i neprijatelje svoje. I zamisli da mene danas poučava ateistički um o toleranciji, a ja poučen od Isusa Krista o savršenstvu ljubavi, o zakonu ljubavi. Ljubi neprijatelje svoje. Ako te udari po jednom obrazu, okreni mu i drugi. Vidite li koliko smo zastranili? Propovjednici koji zapravo ne znaju istine nameću se kao nekakvi kvazi propovjednici. Kakve ljubavi? Što znači tolerancija?
Znam ja u pozitivnom smislu što bi ona značila. Ali znate što nas želi danas ovaj svijet učiti o negativnom tipu tolerancije? To je sljedeće, da se mi privikavamo na grijeh, da se mi privikavamo na izopačene oblike života, da mi prihvaćamo ono što nije nauk Isusa Krista. Ne pitaju nas za naša uvjerenja. Nitko ne pita li nas vrijeđa. Nitko ne pita vrijeđa li nas kada dnevne novine u Hrvatskoj donesu biskupa i svećenika na naslovnici, pišu da jedan glup, a drugi još i gluplji od njega. Gdje je tu tolerancija? A znate gdje je ljubav? Ljubav je upravo u ovoj dvojici koji su govorili istinu. Biskupu našemu Jezerincu i našemu svećeniku Don Damiru. Oni ljube, nisu prezreli ni one koji su ovo napisali. Eto u kakvom mi svijetu živimo i ne trebaju nam velike naočale da pročitamo znakove zlog vremena kojeg smo mi pozvani u ljubavi usavršavati. Zato je važno da se mi otvorimo prije svega toj Božjoj riječi. Da budemo daleko od slušanja ovog svijeta, od glasova nametljivih ovog svijeta i da stalno okrećemo svoj uho prema onome koji ima riječi života vječnoga. Kamo da idem, Gospodine, kaže učenik njegov, kamo da idem, Isuse, kad jedino ti imaš riječi života vječnoga, kamo da idem? Danas ovaj svijet u jednoj knjizi Papa Franjo piše, knjiga nosi naslov Bog je mlad, o bolestima suvremenog čovjeka 15 stvari navodi, ja ću samo neke vama večeras ovdje reći. Jedna od njih je narcisoidnost, kultura samodostatnosti, samodopadnosti, kultura u kojoj čovjek misli da je toliko bescijeno važan, beskrajno važan. Malo vi promotrite ove naše kružoce i druženja, svi su nešto važni. Vjerujte mi, ja ono kad dođem u Zagreb malo na duže vremena pa se družim sa raznim ljudima, pa tu su svi važni. Svi su važni, svi kao znaju neke posebne stvari koje drugi nisu čuli. I svatko svakoga uvjerava da je važan, a nitko nikoga neće da uvjerava da hoće služiti. A Isus je rekao, došao sam da služim, a ne da budem služan. E vidite li kakav je mentalitet zahvatio naš narod? Mentalitet oholosti, nema poniznosti, a sotona može biti sve osim ponizan. Svi su značajni. Nas je 4 miliona, ali 5 miliona značajnih. Svi su važni, bez njih se ne može. Sve bi propalo. E to je ono što sam govorio, čovjek čovjeku Bog. Onda se čovjek čovjeku dokazuje i zaboravlja ko je zapravo jedini vrijedan da mu se dokazujemo, a to je Bog, to je Isus Krist. Jedini on autoritet vrijedan da se potrudimo njemu dokazati svojim djelima, svojom ljubavlju, svojim praštanjem, svojom dobrotom prema svakom čovjeku, a ne dobrotom prema grijehu, ne. Ja kao katolički svećenik nikada neću tolerirati grijeh. Nacijo Hrvatska, evropska, bjelosvjetska i koja god. Come on. Nikada ovaj svećenik neće biti čovjek tolerancije prema grijehu. I nemojte nas to učiti. Ja sam od Krista učen ljubiti čovjeka i grešnika, i carinika, i bludnika, i razvratnika. Ljubiti i pozvati na obraćenje.
a ne prilagođavati Božju riječ slatkoći ljudskih potreba i ušiju. Zato je ta narcisoidnost opaka i lijek je za nju poniznost i ono što je Isus govorio, sluge smo beskorisne, kada je iznosio primjer o ljudima koji su radili u polju i tako dalje, bili kod ovaca pa su došli posluživati, ne treba im ni reći hvala, to im je bila dužnost, sluge smo beskorisne. Ako je Isus prao noge, pazite, mene danas s jedne strane iritira da neki ljudi koji nisu vjernici hvale papu Franju. U redu, hvala vam. I ja ga volim. On je papa naš. Ali zašto ne perete noge kao sveti Franjo i papa Franjo kad već tako ga želite hvaliti? Papa je prao noge, kao što je Isus prao noge. Sluga sam beskorisni. A ne, mi zaziremo i od najosnovnije ljudske potrebe. Duhovni Alzheimer također je bolest ovog našeg svijeta. Šta je to duhovni Alzheimer? Znate ono kada osoba koja je bolesna od Alzheimera sve zaboravi, izgubiš uspomene, nemaš povijesti, ne znaš ni odakle si, ni što si, ni kamo ideš, ne prepoznaješ ukućane, zaboravio si najosnovnije stvari, ne znaš ništa, sve se izbrisalo. Danas mi živimo u mentalitetu duhovnoga, vjerskoga Alzheimera, gdje smo zaboravili tko je Bog tvoj, gdje si rođen, gdje te majka tvoja začela, gdje te mlijekom zadojila, gdje te je prvi put križem blagoslovila, gdje si sakramente primio. Je li tvoj Bog, Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev? Ili Bog ovoga svijeta, zlatno tele se i danas gradi? Nama će moderni kazati da mi još živimo kao u srednjem vijeku, a oni žive još u starome zavjetu. Grade zlatno tele i tome se klanjaju. A meni, tebi kao prigovaraju da smo u srednjem vijeku, da Bog da jesmo, srednji vijek je bio bogatiji duhovno i kulturno nego li naše vrijeme. Je li naš Bog, Bog Abrahama, Izaka i Jakova? I vratimo se tome, prisjetimo se onoga što je veliki matematičar i fizičar Blaise Pascal doživio. On je tražio Boga kao znanstvenik, kao otvoren čovjek i kaže, toliko vidim Božjih znakova da ne mogu ne vjerovati. Ali kaže, ne vidim još dovoljno da vjerujem, ali je bio otvoren i dobio je dar. On je dobio objavu ovim riječima, vatra, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev, a ne Bog filozofa i učenjaka. I onda je to taj veliki znanstvenik Pascal zašio u svoju odijelo, u svoju košulju i nosio to kao svoju mantru. Ja znam tko je moj Bog. Ne Bog učenjaka, ne Bog filozofa, nego Bog Abrahama, Izaka i Jakova. Zato se nama važno boriti protiv ovog Alzheimera i zaborava. Nas se želi Hrvate iskorijeniti u tom smislu pamćenja, da mi zaboravimo zapravo na ono na što smo se oslanjali, da zaboravimo na Boga. Vratite se zato prvoj ljubavi i sjeti se uvijek onoga da je Bog prije svega izabrao nas, a ne mi njega. On je nas prvi uzljubio. On je za mene i za tebe prvi pošao na križ, ne mi za njega. Danas naš čovjek tjera na križ, a Bog je za nas pošao na križ.
Također je bolest ovog svijeta egzistencijalna šizofrenija. Šizofrenija. Gubi se osjećaj stvarnosti sa stvarnim životom. Dvostruki se životi žive. Potpuno zaboravili na ono što kaže Isus: luđače, sve si stekao, a još noćas mogu zatražiti tvoju dušu. Što ćeš mi dati? U toj trci za materijalno mi smo pomahnitala civilizacija. Mi ne doživljavamo sreću. Zašto ja danas doživljavam, kada obilazim stare, bolesne i nemoćne, da su sretni, ispunjeni, zadovoljni, a nakon toga odem u društvo mladih, odem u društvo znanstvenika, odem u društvo svojih kolega, profesora na fakultetu, nisu sretni ljudi moji. Imaju diplome i ddrr. Nisu sretni. Nemaju ispunjen život. Samo trčimo i grabimo. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o riječi Božijoj. A mi smo tu riječ Božiju ugušili. A ustoličili smo riječ ljudsku u koju polažemo svoje nade. Pogotovo moj ovaj predivni hrvatski narod polaže nade u ljudsku riječ. A taj moj narod ne propituje je li onaj ko ti upućuje tu riječ otvoren za riječ života vječnoga. Ne, to ne pitate. To ne pitate. Nego slijepo slijedite obećanja i laži koje su postale punoljetne u ime interesa i civilizacije koji žele i nas bez Boga porobiti. Zato otvarajte svoje srce. Malo nam je otvoriti oči, malo nam je imati uši, jer imamo uši, a ne čujemo, imamo oči, a ne vidimo. Srce nam se usalilo. Zato mi ne prepoznajemo znakove vremena. Zato smo mi zavedeni. Slijepac slijepca ne može voditi. Oba će u jamu pasti. A mi slijedimo slijepce, a udaljili se od onoga koji je put. A Isus je jedini put. Isus je jedini put. Ne jedan od puteva, opet ću vam to naglasiti, nego jedini put. To što se mi danas libimo, braćo i sestre, prave stvari nazivati pravim imenima, jest problem u koji smo mi upali. Pa se traži od nas svećenika da prilagođavamo svoj govor kome? Kome? Je li Isus došao na ovaj svijet da se svidi masi? Isus nije došao na ovaj svijet osvajati izbore, nego ljudska srca. Isus nije došao ovaj svijet zarobljavati, nego oslobađati od zla. Isus je rekao: vratite mač, to nije naše oružje. Mi ćemo se boriti djelima ljubavi, žrtve i križa. A vidite što se nama danas nudi, svećenicima. Kaže druga poslanica Timoteju: doći će vrijeme kad ljudi neće podnositi zdrava nauka, nego će po vlastitim požudama sebi nagomilavati učitelje da im škaklju uši. Okretaće uši od istine, a priklanjati se bajkama. Evo, to radi moj narod. Kupuje ovakve časopise, a naklada katoličkog tiska pada i pada. To je to, jer okrećemo uho od istine, a priklanjamo se bajkama. Svatko hoće proroka po svojoj mjeri. Onda kruže okolo gdje će naći u slabom trenutku kojeg pastira
pa da potvrdi njihove bezbožne i ideološki bolesne teze. Nedavno je bio sjajan intervju, to napominjem kroz ove dane, jednog velikog austrijskog znanstvenika, doktora i medicine, doktora i teologije, koji je rekao da je problem današnjega svijeta i crkve taj što se svećenike, kaže on, želi prekodirati samo u djelitelje milosrđa i humaniste. A svećenice, kaže, boje više govoriti istinu jer će biti ismijani i popljuvani na društvenoj sceni. E to je, kaže on, jedan od većih problema i dobro je detektirao stvari. Braćo moja i sestre, ako je Isus mogao u povorci via crucis, put križa, podnijeti pljuvačku svojih dobročinitelja, zar ne može ovo moje lice podnijeti pogrdu i sramotu ovoga grešnog svijeta? Može. Pljujte, tu smo. Bićemo lakmus papir za vašu mržnju. Jer znamo ko nas je uzljubio. Isus Krist. Ne prolaznik, ne trivialist, nego Isus Krist. I zato danas traže proroke po svojoj mjeri. I zato mi čujemo svakodnevno glasno kako je nama vrijeme opet, jeli gdje? Na golim otocima, u Gradišci, u Zenici, da naši svećenici slave mise u Zenici kao što je don Anto Baković slavio. Da nam je mjesto u sakristiji, da mi kvarimo djecu. Da, i to narod sluša. Sluša, ali hvala Bogu ne vjeruje. Jer još uvijek imamo u sebi tu klicu zasađenih vrednota koje nije tako lako iskorijeniti. Ono što Bog zasadi, teško se iskorjenjuje. U sav trud korova i kukolja koje reste na sve strane, mi ćemo opstati i pobijediti. Dalji problem ovog svijeta je hobotnica grijeha. Hobotnica grijeha. Gdje mi zapravo jedni druge možda čak i ohrabrujemo na grijeh, a ne pozivamo na ispit savjesti. Gdje mi olako prihvaćamo stvari kao da su normalne, a grijeh nikada nije normalan. Grijeh je bolesno stanje duše. Grijeh je teška dijagnoza ljudske nutrine i podsvijesti. Grijeh je ranjavanje ljubavi u nama i odnosa prema Bogu. Zmija bijaše, kaže, lukavija od svih drugih zvijeri, pismo sve to citiram, svih drugih zvijeri koje je Bog stvorio. Lukava je zmija, lukavo je zlo i grijeh je lukav, grijeh je domišljat, grijeh je nametljiv, grijeh je sladak, ali nakon toga slijedi gorčina i osjećaj prevarenosti. Zato ne smijemo surađivati u grijehu. Kao ono, otvorit će vam se oči ako to učinite. Šta vi slušate što vam govori crkva? Danas je moderno vrijeme, živite. Ništa vama mi ne poručujemo osim onoga što je želja Božja. Da dobijete spasenje svoje duše, vječni život. Vječni život. To je tema onoga što je zadatak našeg poslanja. Privesti duše Bogu, pošto poto da se spasite. Pa i one koje sam napominjao da kažu da su kao nevjernici, premda jedan veliki duhovnik kaže, ne postoje nevjernici, nego postoje kakvi ljudi. Samo oni ljudi koji nisu upoznali ljubav. Samo oni koji nisu upoznali ljubav. Misli se na ovo savršenstvo ljubavi. Ne naše zemaljsko ljubakanje koje završava
na ovim ili na onim stranicama dnevnoga tiska. Potom imam dojam da smo ljubljena nacija, a ne preljubnička ko što jesmo. Nama je zato potrebno da uistinu počnemo djelovati. Pazite, mi kršćani ne smijemo ostati ravnodušni. Kažu da je gore u paklu bio red za ulazak u pakao, kao da čekaju na nove, najnovije modele mobitela. I jedan je također tu čekao čovjek i sotona ga pita, ono, šta si ti pogriješio? Kaže on, ništa. Ja sam ovdje, kaže, greškom. Ja nisam ništa činio na zemlji. Pa nije, kaže sotona, greška, morao si ti nešto učiniti dok si ti ovdje. Kaže, ne, ne, ništa, ovi ovdje. Ja sam ih vidio, oni su tukli djecu. Ja sam ih vidio, oni su tamo varali. Eno ona dole grupa, oni su krali. Ja sam ih vidio, ja nisam ništa radio. Kaže njima đavao, dobro, jesi li ti stvarno to vidio svojim očima? Kaže on, jesam. Pa jesi ništa učinio da to spriječiš? Ne, ne, ja se nisam miješao u te poslove. Ulazi, ti si baš zapakla. To se nama danas događa. Mi smo ušli u kulturu pranja ruku, kao Pilat. Nas se to ne tiče, nismo mi odgovorni, pusti nas, to drugi kradu. Ali ako si vidio, što si učinio da spriječiš? Ako si doživio, si rekao ne? Mi ćemo odgovarati za svoje nečinjenje, za svoju ravnodušnost koja je užasna. To je ono što Sveto pismo kaže, o ti koji nisi ni vruć, ni hladan, nego si mlak, tebe mi je ispljunuti. E mi se pretvaramo u jednu ravnodušnu masu koja ne želi metnuti svoj ugled za spas imena Božijega. Ali kaže Isus, ko se zastidi mene i mojih riječi pred ovim grešnim i preljubničkim naraštajem, i njega će se Otac Nebeski zastidjeti kada dođe dan slave u nebesima. E to je bolest našeg vremena. Ravnodušnost, pasivnost. Kaj se mene to tiče? Pa koga se tiče pod nebom, dragim? Ako si kršćanka, ako si Isusova, Isusa se ticalo to da te spasi. Pošao je radi grešnika. Evo, neko bi radi pravednika, kaže pismo, i pošao, ali radi grešnika pošao u smrt. A mi danas peremo ruke nad činjenicama zla koje nam se zbivaju. Kad će doći preporod našeg osobnog duhovnog života, a onda i naše zajednice, pa ako hoćete i cijelog kolektiviteta kao naroda? Moramo iznova ući u savez s Bogom. Mi smo taj savez u mnogim stvarima prekršili, pogazili, relativizirali i doveli u pitanje. Sjetite se Abrahama i njegovog trenutka, onda kada je uspostavio savez s Bogom. Što mu Bog obećava? Abrahame, imat ćeš brojno potomstvo. Abrahame, nabrojit ćeš mnoge godine. Abrahame, dobit ćeš zemlju koja će biti blagoslovljena i ti ćeš živjeti na toj zemlji od rada svoga. Zar nama to ne treba? Zar mi stvarno mislimo da samo odlazimo zato što smo gladni? Ili zato što je drugdje bolje? Ne. Mi odlazimo zato što smo počeli gubiti blagoslov u svom životu. Što se od ove zemlje želi stvoriti zemlja koja nije podložna blagoslovu, nego naklonu onima koji se sotoni klanjaju. Zašto izumiremo?
jer nismo u savezu s Bogom, nemamo blagoslovljeno potomstvo. Abraham je dobio jamstvo, imat ćeš brojno i blagoslovljeno potomstvo. A ne, mi ubijamo vlastitu djecu. Mi činimo pobačaje. I onda se aktiviraju kad treba nešto spašavati, neko dijete, bebu. Zovu telefonima, organiziraju se televizijske emisije, spašavamo djecu. A isti dan smo ih pobili 200, 300, 500. Vidite li kako smo postali licemjerni? Došli do tog najgoreg stupnja suradnje sa Sotonom, da majka i muž ubijaju vlastito čedo u utrobi. Zato ja kažem, neki dan sam pitao vjernike svoje kao nagradno pitanje, znate li koja je vrsta ljudi najugroženija na kugli zemaljskoj? To su začeta djeca. Začeta djeca kojima nitko više nema pravo stati u obranu. Jer to je kao pitanje naših odluka. Zašto ne odluče takvi da žive duže? Kad mogu odlučivati kad je trenutak smrti, zašto ne odlučuju kad je trenutak života? Zašto ne kažu, evo, neću umirati u 90. Ja želim 105. Jer ako imaš pravo odlučiti kad je kraj, zašto nemaš pravo odlučiti kad je početak? Dok se taj problem kod nas ne riješi, mi nećemo imati blagoslova. Hodat ćemo po bespućima vlastite savjesti, a onda i tuđih zemalja, dok ne počnemo s blagoslovom i s Bogom živjeti na ovim prostorima. Onako kako smo i živjeli, kako još uvijek, hvala Bogu, većina i živi. Nama je potrebno da se dogodi ono što je Jošua učinio kad je vodio narod kroz pustinju. Vidi, narod se počeo gubiti. Svatko na svoju stranu, svatko propovjeda svoju priču. Jošua ih je sabrao, narode. Kojem Bogu vi želite služiti? Poganskim bogovima ili našem Bogu, Jakova, Abrahama, Izaka? Kojem Bogu? Koji je to Bog? Koji je to Isus Krist koji visi možda u uredu nekoga ministra, a on donosi odluke protiv Isusa Krista? Koji to Isus Krist visi na novo razapet? Takav visi, gdje smo križeve pretvorili u suvenire, a ne u obilježja i svjedočanstvo tko je Isus Krist. I ne dajmo se zavarati. Vi ćete otići kod vračara i gatara i vidovnjaka, vidjet ćete sve te slike i križeve, a sve čine što nije Božije. Preko 70.000 vračara, magičara, vidovnjaka ima u Hrvatskoj, a svećenika oko 3.000. Vidite da su Balovi svećenici oni koji će nadjačati, ali neće. Zašto? Jer Isus Krist nas vodi, a ne interes. Zato se mi moramo, evo, kao zajednica vjernika i oni koji nas prate gdje god da jesu, da uistinu propitujemo se, ali u svjetlu ljubavi Božije. Kad dolazi čovjek u prosvjetljenje? Onog trenutka kad spoznamo ko je Krist. Sjeti se samo kada je Petar klicao pred Isusom, odlazi od mene, ja sam grešan. Kada je vidio njegovu slavu, njegovu moć, kada hodi po vodi, kada je zaustavljao oluju. Grešan sam, Isuse. Vidite, dokle čovjek ne spozna Isusa, ne može spoznati ni svoju grešnost. Ili ona žena Kananka koja je imala 5 muževa, a počela Isusu lagati da nema ni jednoga. A Isus je kaže, ovo moja ženo, petoricu si imala, a ona da kod toga veli, ti si prorok, ti si Bog. Što se treba nama dogoditi da danas mnogi shvate
koji žive u čudnim zajednicama i onda se bore kao za ženska prava. Promjenu u 5 godina 3 bračne zajednice i onda se bore za neka ženska prava. Izbori se za svoje pravo da budeš vjerna i da budeš vjeran. E zato nam je potrebno da uistinu evo spoznamo Krista. Da ono što se dogodilo Nikodemu, onom dobrom, mudrom članu velikog vijeća koji je iskoračio iz te mase vlade, svi glasaju da se Isusa sutra bičuje i uhiti, a on dolazi potajice Isusu i kaže: Isuse, želite sutra uhititi? A njemu Isus govori: Nikodeme moj, ako se ti ne rodiš na novo, ništa od ovoga neće biti. Kako će se, kaže, roditi, ja sam star? E, to je mudrost. Trebaš se roditi od ozgo, moj Nikodeme, iz vode i Duha Svjetoga. Vidite, Isus se ne boji ni ići u križ. On i tada, u trenutku najveće svoje gorke muke, savjetuje Nikodema: Nikodeme, moraš se roditi od ozgo, od Duha Svjetoga. Nisi star. Evo, zato je nama to poruka zadnja. Rodimo se. Otvorimo se Bogu i Duhu Svetome. Rodimo se od ozgo da nas zahvati žar Božji. E onda će se u nama otvoriti se. Onda ćemo mi vidjeti slavu Božiju. Dok se god ne rodimo od ozgo, bit ćemo kao nedonošćad ovdje na ovom svijetu. Dok se ne rodimo za nebo, mi smo lutalice i beskućnici. Pa evo to učinimo i dok se budemo sad klanjali pred presvetim oltarskim sakramentom, mi se klanjamo Isusu. To znači nikome više. Nikada. Ako ste se nekome poklonili kroz svoj život zbog svog trenutka slabosti, bijede, interesa, karijerizma, ne znam nija čega, čovjeku se klanjali, evo to ovdje tražite da vam Bog oprosti. Kaže: Isuse moj, oprosti mi od sada, samo tebi se klanjam, tebi jedino želim služiti. Ti si moj Bog, ti mene voliš i ja volim tebe. Jer onda kad mi tako zavolimo, nama nikad neće biti problem ljubiti neprijatelje i one koji drugačije misle i one koji na nas pljuju i oni koji o nama pišu. Ništa to meni nije problem. Na ovom svijetu ne postoji ni jedna osoba s kojom ja ne mogu lijepo u ljubavi razgovarati. Ni jedna. Ali isto tako, ne postoji ni jedan trenutak u kojem bi ja bilo kome podilazio pa mu govorio da je grijeh trend života. Ne, grijeh je zlo. Izopačen način života je zlo. A mogu se moliti s tobom, klečat s tobom, plakat s tobom, da se obratiš, promijeniš to kako bi zavrijedio spasenje. Pa evo, ostaćemo kratko uz pjesmu, a onda ćemo pristupiti klanjanju pred presvetim. Hvala vam na pozornosti. Ako netko može moju dušu spasiti, ako može i grijehe moje mi oprostiti, samo Isus može to učiniti.
ću mu vjerovati.